Luka Krstović iz Demokrata više nije predsjednik Skupštine opštine Zeta. To su odlučili odbornici Koalicije za budućnost Crne Gore, koji su njegovu smjenu tražili još sredinom maja. Iako se prethodno 4 puta nijesu pojavili kada je o tome trebalo da se raspravlja, danas su ipak došli. Poručuju da Krstović nije radio u skladu sa zakonom. Ono što ste tražili, to ste dobili. Možda ste tamo upravi, Bogan. Ne velja ni biti u vlasti. Ako je svako okolo. Koja vaša inicijativa ima vrijednost koja je ekvivalentna vrijednost 5 peninga? I da vam toliko vam i dajem za. Za je glasao i bivši odbornik Demokrata Nikola Rajović, uprkos tome što nijesu dobili mišljenje Ministarstva javne uprave da li on može da obavlja tu funkciju ukoliko su sumnjiči za krivično djelo nedozvoljeno držanje oružja. Većina je prigodnjena na način što je odbornik Novog odborničkog kluba izašao iz tog kluba, a onda je glasao za smjenu predsjednika koji ga je izabrao za odbornika. Mi smo baš svi da se ne sjećamo svega, ali sjetit ćemo se da imali smo zadnjih 10 godina u Crnoj Gori 2 situacije te. Drago mi je što ova optužba za izdajnik stiže od Demokrata. Ljudi, vi, vama je svako izdajnik. Vi ste imali 3 tana kao izdajnik, da je uzeo 21 milion. I što, na kraju je bio brat, vi opet ste bili sa njim. Vi stvarno, vi onda imate kolektivnu amneziju. Nemaju, naprotiv, poručuje Krstović. Kaže da je u zakonskom roku zakazao sjednicu na kojoj je trebalo da se raspravlja o suspenziji odluke o priznanju Kosova. Iza njegove smjene se, uvjeren je, krije nešto drugo. Sasvim je jasno da je ovo urađeno kao neka vrsta političkog revanšizma. Da vam budem iskren, ni malo me ne pogađa to što je neko preko mojih leđa želio da se osveti ili da uradi neki drugi čin zbog onoga što su neki procesi na nivou koji nije opštinski. U Koaliciji za budućnost Crne Gore demantuju da je riječ o revanšizmu. Kažu da se na prethodnim sjednicama nijesu pojavljivali kako bi kolegama iz Demokrata dali prostora da umjesto Krstovića delegiraju novog predsjednika Skupštine. A baš danas su došli jer su, kažu, bili prinuđeni. Te inicijative i pravljenje vlade nema veze sa ovom našom odlukom. Ovo je bila posljednja sjednica koja je mogla da bude zakazana u ovom roku od 3 mjeseca, jer da danas nismo izglasali smjenu Luke Krstovića, ova sjednica bi bila zaključena. I obje strane otišle su i korak dalje. Što se tiče Demokrata, ovo im je koalicija sa Demokratskim frontom, odnosno koalicijom za budućnost ZETE okončana. Ukoliko Pokret Evropa Sad i Demokrate Aleksa Bečića budu pravile koaliciju sa partijama, odnosno privecima bivše vlasti DPS-a i Mila Đukanovića, ja ću ih pozvati da napustimo vlast u svakom gradu gdje vršimo vlast sa njima. I to nije sve. Lokalni parlament ZETE od danas nema ni potpredsjednika, jer je Krstovićev partijski kolega Novica Pejović podnio ostavku na tu funkciju. I dok iz Demokrata najavljuju tužbu, iz Koalicije za budućnost Crne Gore očekuju da će upražnjena mjesta popuniti za najviše mjesec. A odbornici DPS-a su bili uzdržani i nakon mučnih scena u sali zatražili izbore u ZETI, i to hitno.